izgleda da su kršćani ipak shvatili svoje zablude. Strah ih je strpao u katakombe. Mole se. Ali moram priznati sa još više dostojanstva i vjere. Kakvog dostojanstva i kakve vjere? Namjesniče! To onda znači da je kod nas nastupilo malodušje ili u najbolju ruku umor. Trudimo se. Odgajamo omčom i mačem. Pečemo ih. Gore kao buktinje pjevaju. Trudite se. Lavovi, divlje zvijerima, pronađite te ušljivce iz svojih rupa i davite, sjecite, ali bez milosti. A što ćemo sa biskupom Dujmom? Njega, namjesniče, ostavite živa. Kad se njegov strah sretne sa smrću, koju koliko čujem kršćani jako vole, to će ostaviti dojam na puk, razumiješ? Razumijem, Cezare. Dovedi ga odmah! Odmah, Cezare. Ratnici, zdravo! Za radost naše imperije, koja je besmrtna i nepobjediva, koliko me ratna memorija podsjeća, služit ćemo se i ognjem i mačem, sve dok ne nastupi vječni mir, kad će lice i vrata hrama Boga Marsa i Boga Janusa biti zatvorena i kad će lugovi rđati, a mače se sjati. Ali dok to ne postignemo, braćo moja, ratnici moji, i Jupiteru oče, i Bože moj, učinite da naša koplja i naši mačevi nikada ne promaše cilj.